Dobar dan, moje ime je Nelly. Ispred nas je novi Taygo. Benzinski motor, 1.5, 150 konjskih snaga, u airline paketu opreme. Vozilo ima LED prednja svjetla, prednje senzore, 17 sola felge, električno preklopiva i grijana vanjska osvrtna zrcala, crni krovni nosači, sa stražne strane vozila također imamo LED stražna svjetla i stražne senzore. Prtljažni prostor vozila. Ispod prtljažnog prostora nalazi se rezervna guma smanjenih dimenzija. Dodatno zatamljeno stražno staklo. U unutrašnjosti vozila imamo digitalni kokpit, višenamjenski upravljač presvučen kožom, dodirni ekran sa App Connect funkcijom, automatska klima uređaj, automatski mjenjač, središnji naslon za ruke, sportska prednja sjedala. Za više informacije o ovom vozilu slobodno se obratite Autozubak Velika Gorica.